kad se pogledaju te rupe, kako je moguće da se ta rupa tolika stvorila, a da nitko ne reagira. Iako je to boljka svih hrvatskih gradova, grad Slavonski Brod već godinama u pojedinim dijelovima grada ima oštećene ceste. Jedna od najprometnijih ulica Gupčeva puna je rupa koje otežavaju vožnju, ali predstavljaju i opasnosti. Kak si inače uvijek svakdje gibam biciklom, to je užasno. Znači, moraš paziti kako stalno auti idu da se ne padneš jednostavno, jer možeš izgledati za trenutak. Da, to je jedna jako loša stvar koju trebali ispraviti. Trebalo bi sanirati i ovu ogromnu rupu u Gundulićevoj ulici. A pošteđena nije ni Štamparova ulica kod Slavonsko-brodske bolnice. Rupa na cesti stoji već godinu dana. Treba popraviti. Treba dok je ovaj naš Duspara da se to popravi, te rupe. Mislim da inače, kogod je investitor, kogod to bio, mora voditi računa da dovede situaciju sa cestom da ne može nitko stradati ni na ovaj ni na onaj način. Katastrofa, evo sad sam dolazila vam u bolnicu, ima jedno na 2-3 mjesta katastrofa. Mislim, sramota. A mislite da tko to treba riješiti? Pa ko, grad Brod. A zašto ne rješava? To njih pitajte. Rupe, brojne zakrpe, neravnine, izbijeni šahtovi. Sve to krasi cestu u Smičiklasovoj ulici, kako smo i prošle godine izvijestili. Naime, početkom gradnje podvožnjaka došlo je do preregulacije prometa, kada je omogućena vožnja teškim kamionima, strojevima i autobusima. No grad, iako je obećao, problem nije riješio. Što se tiče ceste, to je davni problem. Rupe uništavaju gume, felge, amortizere, ugrožavaju živote. Čini se kako odgovorne ovi problemi previše i ne diraju, jer već davnih dana bi se riješili.